Od 2009. godine, kada je otkrivena na dubini od 27 metara, mamutica Vika je na površinskom kopu Drmno kod Kostolca imala samo privremeni dom. Njeno preseljenje u buduće stalno boravište zahtevalo je temeljne pripreme i pažljivo rukovanje. Kao što ima mali broj primjeraka u svetu, tako i niko nikad nije ni radio prenos mamuta. Sve smo angažovali zaista, i ovakve dizalice od 120-200 tona, i vučne vozove, i svu moguću mehanizaciju, i naravno pre toga, prema što smo uopšte krenuli u ovaj zadatak, radili mesecima na pravljenju splava za Viku koji se nalazi ispod nje. Vika je sa delom etaže u kojoj je pronađena smeštena u metalni sarkofag i prekrivena peskom zbog zaštite od vibracija u transportu, kako se skelet drevne životinje stari između 1 i 4 miliona godina ne bi oštetio. Vika je od mesta na koje bi trebalo da bude prebačena udaljena vazdušnom linijom svega nekoliko stotina metara. Međutim, zbog velike visinske razlike, jer je ona u površinskom kopu Drmno i nezgodne konfiguracije terena, preći će put duži od 3 kilometra. Preko 50 tona težak teret utovaren je na vučni voz i prevežen do arheološkog parka Viminacijum. Vikin novi dom biće budući paleontološki park u okviru Viminacijuma. Tu će joj društvo praviti Mamut Nosko i ostaci još 3 njegova vršnjaka, pronađena 2012. godine na obližnjem lokalitetu Nosak.